16-godišnja Milena Svjetlanović iz Kneževa, koja čeka transplantaciju bubrega, vodi borbu kako nabaviti lijek koji joj je prijeko potreban i za koji njena porodica nema novca. Problem je i što je majci ove učenice oduzet status roditelja njegovatelja. Tri puta sedmično po 4 sata Milena Svjetlanović iz Kneževa dolazi u Banja Luku na dijalizu. Bolest joj je utvrđena kada je imala 9 mjeseci, a spas vidi u transplantaciji koja joj je odobrena u klinici u Bjelorusiji. Njeno zdravstveno stanje je dobro sve dok koristi terapiju za koju njena porodica nema novca. Doktor mi je povećao još više doze lijekova. Tako da sad ćemo još više morati kupovati kutija na mjesečnom nivou, a jedna kutija košta 186 maraka. Meni se to ne refundira, meni samo tata radi u porodici, nas ima 5 članova u porodici i moj tata je na minimalnoj plati, tako da mi nemamo baš svaki mjesec da plaćamo 186 maraka i da kupujemo taj lijek. Također, za njegove te nam je ukinut prava. Ja bih zamolila ako može da mi se vrati ta prava, jer to mnogo znači. Zašto je ukinuto pravo na njegovatelja u Fondu za dječju zaštitu Srpske nismo saznali, jer je odgovor na naša pitanja izostao. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske ističu da je novim zakonom o obaveznom osiguranju precizirano u kojim slučajevima se može odobriti refundacija troškova zdravstvene zaštite, kao i da ona nije moguća ukoliko se lijek ne nalazi na listi. Inače, lijek Renvela je registrovan u Bosni i Hercegovini. U skladu sa pravilnikom o uslovima i postupku za postavljanje lijekova na listu, potrebno je da se nosilac odobrenja za stavljanje lijeka u promet obrati stručnoj komisiji fonda, odnosno zastupnici proizvođača su ti koji mogu da podnesu prijedlog za dodavanje lijeka na listu. Za sada zastupnik proizvođača nije podnio prijedlog za uvrštavanje pomenutog lijeka na listu. Fond solidarnosti za liječenje i dijagnostiku Republike Srpske uplatio je preko 90.000 evra klinici u Minsku za transplantaciju bubrega, čiji poziv Milena iščekuje čim se pojavi odgovarajući donor. Mene je stvarno potreban lijek jer sam došla već na pola puta i bilo bi sad loše da prestanem piti taj lijek i da sve opet iz početka, jer sigurno ne bi mogla ni izvršiti tu transplantaciju ako se to povećalo i da se to, mislim, pogoršalo. Iz Fonda solidarnosti Srpske saopštili su i da je pronađeno rješenje za transport, čime je razriješena neizvjesnost, a Milena i još 2 mladih će po novi bubreg i bezbrižni život putovati predsjedničkim automobilom.